trpiti zbog Grbinovih poteza, trpiti političku štetu? Ja sam 2014. godine morao odgovarati na pitanje hoće li, je li SDP trpi političku štetu zbog Milanovića. Ima i to na YouTube. Koristiti nam ovo sigurno neće. A ako dalji potezi budu išli na to, budu išli u tom smjeru, da se pokaže drugačiji pristup od naših političkih suparnika, onda nam neće donijeti dugoročnu štetu. U tom smislu potezi su na predsjedniku stranke i ja sam uvjeren da će on donijeti ispravne poteze. Podsjetit ću, predsjednik stranke Peđa Grbin je 4 puta izabran u izbornoj 11. 15. 16. 20. u 8. izbornoj jedinici, a ovaj put, ako se sjećate, sa zadnjeg mjesta na listi. Prema tome, ne treba on objašnjavati svoju vezu sa Istrom, a jučer sam pokušao, pa ću to ponoviti, i dalje objašnjavati svoju vezu sa Dalmacijom. Dakle, kolegice Bartolović, dakle, za političara je prebivalište temelj pasivnog biračkog prava. Oni koji idu na izbore kandidiraju se tamo gdje im je prebivalište, a ja sam političar. Kada dođem u mjesto dužnosti, ako to nije u mjestu prebivališta, prijavljujem boravište. O tome sam se informirao kod svih nadležnih tijela, a o tome je, sad sam se podsjetio, 2017. godine odluku donijelo i povjerenstvo za sukob interesa, jer sam već bio prijavljen zbog toga. Imate je na stranicama povjerenstva za sukob interesa. Ali vidio sam negdje da se spominje povjerenstvo za sukob interesa. Ali ću ponoviti koliko treba. Na izborima za Hrvatski sabor u 10. izbornoj jedinici bio sam kandidat 2003., 2007., 2011., 2015., 2016. i 2020. 6 puta, 5 puta izabran. Na lokalnim izborima bio sam kandidat 1997., 1999., 2013., 2017. i 2021. 5 puta. Od čega 2017. i kandidat za župana, letjeli su avioni s mojim imenom i prezimenom preko Splitsko-dalmatinske županije. Na stranačkim izborima u Splitsko-dalmatinskoj županiji bio sam kandidat 2001., 2010., 2013., 2018. i 2021. 5 puta. Dakle, to je ukupno 16 puta kandidat. Samo da to utvrdimo. Nadalje, što se tiče boravka, od 2008. godine, 2008., 2009., 2010., 2011., 2016., 2017. i 2018. do 9. mjeseca, do početka jesenjeg zasjedanja Sabora, više od 2/3 vremena boravio sam u Dalmaciji, a svega najviše 1/3 u Zagrebu, kada nije zasjedao Hrvatski sabor i nisu bili stranački sastanci gotovo nikako. Ali imam potrebu, jer sam prozvan, to objasniti, jer kažem, političari moraju se braniti i dokazivati nevinost. Građani ne, za građane to mora raditi država. I da bi bio vjerodostojan, moram to objasniti. I sada mi recite što ste me onda pitali. Imam ja drugo pitanje za vas, a to je, da li onda smatrate